Što se tiče, meni je samo pitanje koliko dugo treba neovisnim tijelima da djeluju. Mislim, ja sam zato da se na apsolutno svaki mogući način pročiste apsolutno sve upravljačke pozicije u hrvatskom društvu. Od javnih, državnih poslova, apsolutno svakoga ko na bilo kakav način je dobio odgovornost da radi za opće dobro. Tragedija je samo u tome što nekada prođu deseci godina prije nego se zaključi slučaj. To je za mene tragedija, jer takav odmak koji se događa vam daje za pravo ljudima koji gledaju poziciju kao mogući svoj kokošinjac umjesto rad za javno dobro.